Došla sam tu na prosvjed jer podržavam Radničku frontu i sve što zastupaju i jer mi je dosta HDZ-a i njihove korupcije. Došao na prosvjed jer smatram da INA jednostavno mora biti nacionalizirana. HDZ je korumpirana stranka i ovo tu afera je samo još jedan dokaz da to je. Ne trebamo više dokaza, prilično je očito. Opozicija treba davati ne samo kritiku. Ona treba govoriti i što mi želimo drugačije. Nije dovoljno samo malo više korporativne odgovornosti kako bi neki htjeli. To smo već imali, korporativnu odgovornost. Potrebno je nacionalizirati INA. INA je privatizirana u dokazano koruptivnom procesu u kojem su predana upravljačka prava mađarskom MOL-u. Treba nacionalizirati i vratiti i druge firme. Trebamo brinuti za svoje stanovnike, trebamo brinuti jedni za druge. Zato je potrebna promjena koja je sistemska promjena. Zato Radnička fronta zagovara demokratski socijalizam. Zato što nije dovoljno smijeniti jedna lica drugima. Nije dovoljno smijeniti jednu stranku drugom. Moramo smijeniti politike. Moramo smijeniti sistem. Ovaj sistem nas je doveo do toga da ljudi nemaju što jesti, da ljudi nemaju krov nad glavom, da se ljudi boje da li će se grijati ovu zimu, da ljudi nemaju više zdravstvenu zaštitu. Vjerujemo da to možemo jedino kolektivnim naporom, znači putem stranaka, putem akcija, putem bilo kakvog načina, koji ne mora nužno biti sterilan, ajmo to tako nazvati, vjerujemo da jednostavno moramo doći do toga kolektivno, zajedničkim naporima i da HDZ neće na ikoji način doprinijeti to. Mislim da se to je od stranaka Radnička fronta, Srb čak i Možemo i takve stranke koje su malo više liberalne, da vjerujem da su to i svaki član ovog naroda, znači svatko od nas ovdje i svako ko bi se želio pridružiti, tako da vjerujemo da svako može biti bitan aktor. Ista stvar je sa zdravstvom, ista stvar je sa školstvom, ista stvar je sa socijalnom zaštitom, socijalnim pravima. Sada dolazi novi zakon o radu. Znate li što HDZ misli da treba našim radnicima u 21. stoljeću, u trenutku kada imamo najveći broj ugovora na određeno? Treba još malo više dana radnih. Treba još malo manje plaća. Koga štiti zakon? Sigurno ne radnika. Nadalje, dok druge zemlje skraćuju radni tjedan, HDZ ga povećava. I to u zemlji u kojoj ni postojeći prekovremeni sati često nisu plaćeni. Plaća nije dostatna za osnovne potrebe, a radnici rade više od EU prosjeka. Možda ne sutra, možda ne za 10 godina, ali u jednom trenutku ćemo se morati jednostavno ujediniti da napravimo bolju državu. Inače ćemo propast u ništa. Neće ništa biti od nas, samo ćemo biti. Eto, tamo bila je neka Hrvatska, ko tam živi, a eto, tri pentića.